Danas ću vam čitati basnu Medin rođendan. U šumi bajki kraj starog hrasta sletjela jedna malena lasta. U njenom kljunu čudan dar, grančica s cvijetom, poruka mala, čestitka Medi za rođendan. A tamo lijepo i čitko piše, ptičjim pismom ničim više. Rođendan sretan Mediću Bato, želi ti cijelo ptičje jato, da dugo živiš u blagostanju, spokojan budeš noću i danju. Smješka se Medo, srce mu raste, kako se samo sjetiše laste. Zar one pamte važan dan, Medenog Mede rođendan? Kako će Medo s noge na nogu, svijet bih grlio samo da mogu. Riječi su ove stigle iz raja i voljoj sreći sad nema kraja. Pogledaj Lio ovog drugarstva, više mi vrijedi od cijelog carstva. Lija se samo lukavo smješka, kakvo drugarstvo, to je sve greška. A Medo ipak od srca reče, rođendan slavi ovo meče. Navrat Lio i ti, jer sve će lijepo biti. Meda se vrati lastavici, toj ljupkoj i dragoj ptici. Osmijeh osvijetli njegovo lice, dobro mi došla lastavice. Srce mi kuca kao sad, kažem ti sestro kao pravi brat. Uđi u kuću ptičice mila, spusti se slobodno, odmori krila. Ja ću ti spremiti kafu od žira, mušicu koju i malo sira. Hvala ti mnogo Medo Mediću, evo baš ovdje sletjeću. Tako da odmorim krilo, potanko pričam šta je sve bilo. Evo stiže i vjeverca, dugorepa ljepotica. Kolača je korpa puna, već mirše cijela šuma. Vjeverce mila seko, znam da živiš ti daleko, ovdje je kruška, a ovdje je med. Ja dobro znadem šta je red. Lasta mi reče, kad lijep je dan, da vrijedno radiš povazdan, čistiš i brižno spremaš, da zimi brige nemaš. Pogleda Medo kroz prozor mali, a putem idu gosti novi, putnici pravi. Cvrčak i zeka vidi se da dolaze iz daleka. Koferčić cvrčak u ruci ima, iz njega staro gudalo viri. Zeko uz paket mrkvicu nosi, za Medu malog na šumskoj kosi. Za stolom u sobi milina prava, gosti se slade dok cvrčak svira. Gudalom žice prebira nježno, a Medo sjedi kraj klavira. Slobodno pjevajte, cvrčak im reče, ovo je jedno posebno veče. Lijek je za dušu muzika ova, reče mi jednom premudra suva. Proviri mjesec ljepotan sneni, Medo i Zeko zagrljeni. Služi ih spretna vjeverica, pjevaju cvrčak i lastavica. Cijela je šuma mirna i snena.
Samo je Lija zamišljena. Kuje i smišlja opasan plan kako da pokvari rođendan. Mislila, pa i smislila. Tog zeca do jutra moram imati, makar čekala do ranih sati. Vidjela sova iz šupljeg hrasta, šta li se sprema Lina mašta, pa šmugnu u mrak tiho i vješto, prošapta ovdje se sprema opasno nešto. Svici pogasiše fenjere male, vidješe s Lijom da nema šale. Sova se bolje u mrak snađe i lakše put do mede nađe. U ponoć cvrčak svečano reče, sretan ti rođendan, maleno meče. Čuješ li, pjevaju potok i rijeka, ušara sova i pčela neka. Na prozor Medin ovoga trena pokuca sova zamišljena. Objavi gostima Lijin plan. Čestita Medi rođendan. Kući idite suprotnim smjerom. Vratite Liji istom mjerom. Nek čeka do vijeka. Za sitnu dušu eto lijeka. Ostali gosti do zore rane, krenuše kući na kraju noći. Medo im maše sa kućnog praga, nada se da će opet mu doći. Otišli gosti stazicom strmom, kroz gusti sneni, čudesnom šumom. Liji zauvijek propao plan, čim je svanuo novi dan.